tako dobro. Mali noćni razgovori, tople ljudske priče uz pregršt sočne glazbe. Tako dobro. Svakog ponedjeljka na Radio Nacionalu. Uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro. Tako dobro. O da, bit će nam večeras tako dobro u društvu moje drage prijateljice Maje Krapec, koja je već dulje vrijeme članica Zagrebačkog centra, tale je svojevrsnog veleposlanstva Federacije Damanhur u Hrvatskoj. Damanhur, što u prijevodu znači grad svjetlosti, za vašu informaciju, jedinstvena je duhovna zajednica koja se nalazi u podnožju Alpa na samom sjeveru Italije, točnije 40 km sjeverno od Torina, a sat i pol od Milana. Majo, dobro mi došla. Hvala lijepo. Ove koordinate su točne? Jesu, točno su. Sad ja pitam, kao bila si u Damanhuru? Mnogo puta. Naravno. Riječ je dakle o Maji, koja je i veleposlanica Federacije Damanhur u Hrvatskoj. Što to znači točno, biti veleposlanica Federacije Damanhur? Pa ovako, mi u Hrvatskoj imamo centar, Damanhurski centar, koji postoji već više od 20 godina, osnovan je 2004. godine. I kad jednom dobijete status da ste priznati od zajednice Damanhur, onda u principu postajete nekakvo malo svjetlo koje se nalazi na određenom teritoriju i vi ste onda to svjetlo širite dalje na toj lokalnoj zoni u kojoj se nalazite. To zapravo znači biti veleposlanik. Znači kao ono krijesnica, pa onda ti to širiš. Širi se. Tu svjetlost. Ali dobro, Majo, kada bi morala opisati Damanhur, recimo u nekoliko rečenica, što bi, znam da je to teško, ali prvo je to sublimirati što kraće. Može. Ovo neka bude kao mala metafora, nekoliko rečenica. Ovo je dobar izazov, hvala na tome. Pa Damanhur bi opisala kao jednu skupinu praktičnih sanjača koji su zaista bili spremni na sve i na konstantne promjene i vjerovali su u nekakav bolji svijet i vjerovali su da su oni ti koji mogu zaista i mijenjati taj svijet. I krenuli su sa time da ništa nije nemoguće. Naravno imali su tu i pomoć od Falka koji je njihov bio vodič, ali realno gledano to je sve grupni rad. Znači, relevantan dokaz da se snovi mogu ostvariti. Tako je. Falko je imao svoj san, njega ćemo naravno kasnije malo pojasniti našim slušateljicama i slušateljima, jer Falko je naprosto čovjek koji je stvorio Damanhur, to nije pretjerano reći. Pa ne bi ga on mogao stvoriti sam. Da nije imao svoje sljedbenike. Da nije imao ljude koji je mogao inspirirati da bi isti taj san oni vidjeli kao i svoj. Tako da u principu on je bio taj koji je imao viziju Damanhura još kao mladić i onda je on mogao druge možda malo usmjeriti u tom kontekstu. Kako danas, zasigurno mnoge zanimaju, kako danas izgleda život u Damanhuru? Pa ovako, u Damanhuru vam trenutno živi oko 600 građana. To su vam znači od samaca, parova, obitelji s djecom i tako dalje. Oni mogu živjeti na način na koji odaberu. Što znači, prije kad je Damanhur se osnovao, vi ste živjeli isključivo u tim, oni to zovu nukleusi. To su kuće gdje živi od 10 do 20 ljudi zajedno, imaju svoj privatni prostor, a i zajedno se brinu za recimo okućnicu ili kuhanje u kući, dijele kućanske poslove, nabavku i takve stvari. A danas imate i drugih modela, ima ljudi koji kupuju sami privatne stanove, kuće u okolici i postanu zapravo na neki način dio zajednice. Što se tim načinom života želi napraviti ili se željelo napraviti, pa se već na neki način već napravilo, i recimo koje su razlike damanhurskog života od recimo života nas, običnih smrtnika? Pa zapravo je ideja u tome da se vrati taj jedan moment suživota i zajedništva koji smo možda mi nekako zaboravili, jedan moment solidarnosti i dijeljenja nekih stvari. Također zajednica kao takva i zašto je recimo Damanhur kreiran kao zajednica je zato što se unutar zajednice najbrže raste, jer vi ste konstantno suočavani sa različitim vašim ogledalima, znači ljudi vam reflektiraju kakvi ste vi zapravo i onda se jako lakše se i brže se mijenjate.
Dakle, želiš mi reći da se u Damanhuru živi zajedno, što je na neki način velika prilika da se izrazi raznolikost? Tako je. Apsolutno, različitost je jedno od glavnih bogatstva koje se cijeni u Damanhuru. I ono što je u Damanhuru, kao što si rekla, u fokusu, to je taj zajednički život. Znači sve ono što mi, nažalost, u našim milijunskim gradovima i tim kockastim zgradama gdje ne poznajemo ni susjeda, recimo to tako, više se približavamo, pa nije pretjerano reći, jednoj društvenoj bolesti nego načinu života. Pa ja mislim da mi već jesmo dosta bolesno društvo, da nije da se približavamo tome, da sad to nekako možda i kulminira i da su potrebni drugačiji modeli življenja, da je potrebno istraživati nove modele. Damanhurci ne tvrde da oni imaju rješenje i odgovor na sve, oni samo tvrde, gledajte, mi smo tu, mi eksperimentiramo. Ko voli, nek izvoli. Apsolutno. Ali dobro, što Damanhurci rade da bi, recimo, to je, mislim, esencijalno važno, pokrili svoje egzistencijalne, a i sve ostale potrebe? Pa oni kao i svi mi drugi ostali radimo. Ti moraš, da bi bio član jedne zajednice, ti moraš biti samodostatan, što znači da moraš biti sposoban na neki način se brinuti za sebe i financijski. Rade najnormalnije poslove, u smislu imate frizera, imate liječnike, imate učitelje, medicinske sestre, znači svih različitih vrsta zanimanja. Neki od njih ne, mislim, recimo ako ste medicinska sestra ili babica, radit ćete naravno u bolnici, nećete raditi unutar Damanhura, ali tako da imate koliko ljudi, toliko različitih priča. Evo, neki rade čak u Torinu, neki rade u okolnim mjestima, tako da zaista je različito. Sad bez našanog lica, jel ima u Damanhuru radijska postaja? Radijska postaja, koliko znam, nema, ali imaju vlastite dnevne novine. Da. I to baš prave novine? Da. To nisu I virtualna i prave. I virtualna i prave? Da. Dobro. Ovo što smo malo prije prorazgovarali, a to je ta egzistencijalna potreba da se radi u vremenu u kojem živimo, ta primarna energija, složit ćemo se, dolazi upravo od novca, točno. Ali tu postoji jedna zanimljiva teza na tragu onoga što sam čitao o filozofiji Damanhuraca kad je riječ o lovi, a to je novac nije, kažu oni, ni dobar, ni zao, ni prljav, ni čiste. On je sila, on je energija. Sad ide način na koji se ta energija koristi, može proizvesti pozitivne ili negativne pojave, kako oni lijepo kažu, kreacije ili destrukcije. Točno, vidim da si dobro istražio sve. To je točno, to je kao i sve drugo. Nema tu nikakvog zapravo misticizma, to je poznato opće. Mislim, novac je samo sredstvo koje bi trebalo biti samo sredstvo, a mi smo od njega napravili nešto puno ekstra. I zapravo ga cijelo vrijeme ganjamo, ali postoje i druge vrste razmjene, postoji robna razmjena, postoje neke stvari koje se u zajednici zapravo jako često događaju. Dobro, ali možemo li reći da Damanhur danas predstavlja na neki način, po ovome što si mi sada slikovito predočila, a to su te neke kockice u tom mozaiku Damanhura, da dakle danas Damanhur predstavlja na neki način koncepciju zajedničkih tvrtki? Pa da, ima i zajedničkih tvrtki, ima udruga, ovisi čime se, oni moraju biti u skladu sa talijanskim zakonima, znači ovisi čime se ta firma ili udruga ili šta već je otvoreno bavi, u skladu s tim oni otvaraju takvo poduzeće ili to. Naravno, dakle uz obitelji u Damanhuru žive i djeca. Sad, zanima me tko podučava djecu u Damanhuru? Ovako, djeca u Damanhuru u Damanhuru imaju vlastiti vrtić i školu, ali osnovnu školu. U srednju školu moraju ići po talijanskom zakonu, u normalnu srednju školu, ajmo reći to tako normalno. Međutim, ono što je zanimljivo da je njihova ta osnovna škola jako postala popularna čak i van Damanhura, čak i ljudi koji imaju malu djecu te dobi, dolaze u okolicu Damanhura, žive da bi njihova djeca išla u tu školu, im se sviđa kurikulum, a možda ne žele biti duboko ukorijenjeni u samu zajednicu, nego ih zanima škola za dijete i da dijete bude u tom okruženju, ali oni ne bi recimo postali građani Damanhura, tako da ima svakakvih situacija. Imaju li ta načela ovog kurikuluma kojeg si spomenula na neki način veze s damanhurskom filozofijom svijeta?
Pa imaju toliko što recimo prema damanhurskoj filozofiji svijeta mi kao ljudska bića smo dio jednog većeg duhovnog ekosistema, a dio tog ekosistema je cijela planeta, odnosno tu su biljke, tu su životinje. I sad djeca u toj školi uče kako komunicirati sa biljkama, da bi im to bilo nešto što je najnormalnije, da to nije nešto što je ono wow, ono kaj se to događa, nego njima je to svakodnevnica. Sada, zanima me zašto je Damanhur stvoren baš na mjestu, evo kao što smo rekli, u blizini Torina, odnosno Milana. Koje su to silnice ili koje su to svemirske spirale koje su odredile da je to upravo mjesto na kojem se treba dogoditi zajednica Damanhur? Pa to je jedna sad vrlo interesantna priča. Znači, na samom početku Damanhur još nije ni postojao, nego je postojao taj jedan centar u Torinu koji je osnovao Falco i on je tamo sa tom svojom grupicom bliskih suradnika istraživali su različite fenomene koje mi bi recimo nazvali paranormalni, znači telepatija, telekineza, kako se zove, hipnoza i tako neke stvari. Znači oni su to istraživali i onda nakon nekog vremena Falco je zapravo njima predložio pa zašto mi ne bi sve to što istražujemo i u što uvjerujemo zapravo išli raditi negdje drugdje, baš gdje možemo živjeti u skladu s tim, ne da se nalazimo na tom mjestu, nego da živimo u skladu. I onda su oni krenuli zapravo u istraživanje tih sinhronih linija. Sinhrone linije su linije koje se nalaze na našoj planeti i ne samo na našoj planeti nego i u svemiru i one njima putuju informacije. Znači to je prema damanhurskom istraživanju. Falco je putovao sa grupom ljudi jedno, ja mislim 4-5 godina dok on sam nije finiširao cijelu tu mapu sinhronih linija jer je tražio gdje se one sjeku, gdje su sjecišta linija, tamo je veći energetski potencijal. I na takvom mjestu je trebao biti sagrađen Damanhur da bi imao veći utjecaj na situacije u svijetu, na primjer to tako. I on je našao da se 4 sinkrone linije križaju baš jedno 40 km od mjesta gdje je on rođen. Sjajno. Kao mala digresija prije što naravno malo podrobnije popričamo o Falku. Navodno u Damanhuru kalendar počinje 1. rujna. Da. To se obilježava Damanhurska nova godina, 31.8. se slavi. Tako je. I čeka se nova godina u Damanhuru, kao? Pa da. Počinje jedan novi ciklus. 1. rujna? 1. rujna. Ima neki razlog za to? Pa jedan od razloga je definitivno i taj što je tad bio osnovan baš taj centar u Torinu, pa se to smatra nekakvim početkom. Ok, a sad idemo na srž stvari, odnosno na samog osnivača Damanhura. Dakle, riječ je o čovjeku koji je imao ime Oberto Airaudi, koji je promijenio ime u ovo što si ti već nekoliko puta njega prozvala Falco, Tarasako. Tarasako, to znači sokol, maslačak. Znači sokol je bilo ovo životinjsko ime, maslačak je bilo ovo biljno. Kao što si već rekla, Falco je bio taj koji je tražio i druge sanjare, rekli bismo kao što je on. Dakle, graditelj je hrama koji je poveo da stvore nešto što se, evo recimo, pošteno sa stajališta današnjice čini gotovo nemogućim. Da, zaista. Meni koja jesam u toj priči već skoro 10 godina, još uvijek mi je to nekako nevjerojatno kad zaista si pokušavam predočiti što su oni to napravili. Nije on njima odmah na početku rekao vi ćete sad iskopati unutar planine hram koji će biti visine 5-katnice. Nije on to njima sve rekao. To je krenulo zapravo sa jednom dvoranom. Bila je ta jedna večer, on je rekao ok, sad je pozitivno vrijeme da krenemo kopati i oni su krenuli kopati, ali ideja je bila da će se napraviti jedna mala dvorana za molitvu. Neki njihov privatni hram. Međutim, to je preraslo u kopanje koje je trajalo 15 godina u tajnosti, da bi na kraju nastali hramovi o koje danas imamo i koji se srećom mogu zapravo posjetiti. Sad si rekla koje je nastajalo u tajnosti. Nije bilo lako baš raditi u tajnosti, dakle sami zvuci koji su nastajali od kopanja, odnosno razbijanja tih stijena, jer priča je, dakle, kao što si rekla, ide u stijene, odnosno u samo brdo, ali čuli su se ti zvukovi i počelo se šuškati o tome da se nešto neobično događa unutar tog brda. Da, oni su zapravo sve kopali ručno.
ali su naravno koristili bušilice. Hoću reći, nisu došli sa teškom mašinerijom, zato je to i trajalo toliko dugo, ali ono što je interesantno je da je zajednica, mislim, ljudi okolo koji su živjeli u okolnim selima, oni su mislili da je to hrpa hipija koji stalno turlumare, jer su oni, da bi prikrili glas tih bušilica, oni su puštali glasnu glazbu. To je tako izgledalo. Ali da li je istina, kad se ipak na neki način stvar razotkrila i došla do, ajmo reći, policije, navodno je čelni čovjek koji je, znači, došao na lice mjesta gdje je bio Falko i njegovi sljedbenici, rekao, ne kažete li mi što se ovdje događa, dignut ću sve u zrak. Da. To je točno. To je točno? To je točno. Oni su došli, obavili su i pretres, znači svih njihovih domova, svega. Banuli su, ja mislim, jedno jutro da je to bilo. I sad imali su, Damanhurci su bili suočeni s odlukom da li reći, mislim, da li to stvarna prijetnja da će razniti planinu ili nije. Ipak Falko ih je na kraju odlučio uvesti u sam hram. I kada su izašli van, tako sam čula priču da su imali suze u očima, da su bili ganuti time što su vidjeli. Oni su očekivali teroriste, oni su očekivali da imaju skladište droge ili ne znam šta su očekivali unutra, a zapravo su zatekli jedan hram pun ljepote, umjetnosti i nadahnuća. Ušli su u, kako Damanhurci lijepo kažu, hram čovječanstva, koji neki nazivaju i 8. čudom svijeta. Tako je. Kad razmislite malo, nema u svijetu nečeg sličnog. Sjećaš li se tog prvog ulaska i prvih impresija koje vjerojatno i danas kao doživljaj, dakle doživljaj živi, ono što se kaže za sva vremena u svakom od nas, a kako taj doživljaj živi danas kad se sjetiš tog prvog ulaska u taj hram? Pa to je jedan osjećaj kao da dolaziš u nešto jako poznato, nešto što ti je blisko, nešto što prepoznaje tebe i što ti prepoznaješ. To je meni bio osjećaj. Jednostavno nudi neku dozu inspiracije, neku dozu nadahnuća i mogu reći da popitali su me zapravo koja dvorana u hramu mi je najdraža, ima ih 8. Ali ja ne mogu odlučiti, teško mi je, zato što je to kao da biraš između, imaš više djece, pa sad koje ti je najdraže. Evo, meni su sve jednako drage i svaka ima poseban značaj. Svo 8 djece su djece. Jednako dragi. Ima još jedna zanimljivost, a to je da je 2001. godine Guinnessova knjiga rekorda zabilježila taj najveći podzemni hram na svijetu, hram čovječanstva u Damanhuru. Pa ja zapravo tad još nisam bila dio Damanhura, pa znam da je bila ta priča, ali ne znam puno o tome. Ali dobro, postoji dakle relevantan dokaz, Guinnessova knjiga rekorda 2001. godine, najveći podzemni hram na svijetu, Damanhurski hram. A to, ja se ispričavam, evo što prekidam, ali ta ideja, to je zapravo fantastično koliko je to, jer to je moderno, tako nešto ne postoji. Postoje neki drevni hramovi od drevnih civilizacija koje danas spoznajemo, ali nešto ovako moderno da su izgradili ljudi kao ti ili ja, koji su tu danas živi i da njihovo djelo još živi, pa to je fantastično. Ali ima još, rekao bih, jedna lijepa, a da ne kažem dojmljiva činjenica, a to je da stvarati fizički hram je isto kao stvarati osobni hram. Dakle, vjerojatno je Falko bio taj po čijim su idejama dobrim dijelom nastajali sve ove dvorane u kojima si ti pričala, njih 8, koliko ih ima, i kao da se tu božansku iskru, kako mnogi nazivaju dušu, čini još svetijom kad se uđe u taj hram. Da, hram pobuđuje upravo tu dušu da više zaplamsa, da ta iskra se probudi, jer ta iskra onda u nama stvara neke promjene i te promjene se očituju prvo iznutra, a onda ih širimo na van. I to je ono što je i cilj Damanhura, da mi kao ljudska bića zaista zasijemo u svom punom sjaju i potencijalu. Sad ovako, kad si nas lijepo tako zagolicala, zaintrigirala, naravno, zasigurno mnogi koji sad slušaju, a moraju na neki način predočiti kako bi taj hram čovječanstva, modern hram čovječanstva mogao izgledati. Majo, kako bi ga opisala? Koje su to boje, koje su to stupovi, što je to? Da, pa ovako, svaka dvorana je oslikana, svi zidovi su oslikani, imate dvorane koje su recimo posvećene zemlji, planeti zemlji, pa tamo imate različite životinje, krenulo se slikati prvo životinjske vrste koje su izumirale u to doba.
zatim imate zvijezdano nebo, imate stupove od terakote, imate vitraje, mozaike, kupole prekrasne. To je zaista, ja sam rekla, barem jednom u životu svaka osoba da ode vidjeti taj hram i Damanhur kao takav osjeti malo taj bit te zajednice je preporučljivo. Dakle, Damanhur je, pa ćemo to i ovaj dio priče zatvoriti vezano uz Damanhur, otvorit ćemo nakon tvog prvog glazbenog izbora. Na neki način primjer da se san i duhovno istraživanje mogu spojiti, a isto tako Damanhur bi mogli, kao što si počela nekako priču o njemu, opisati kao realan san. Točno? Da. I ono što je Falko zapravo jako lijepo rekao, a to je bilo da stvaramo snove kako bi si omogućili da ponovno sanjamo, odnosno realiziramo snove da bi si omogućili da ponovno sanjamo. Jer recimo, Damanhurci su i zajedno sa Falkom, kad je još bio živ, imali taj jedan san. Oni su ostvarili san hramova. Ne? To je opipljivo, to postoji. A mi koji dolazimo nakon toga, mi ulazimo u te hramove, mi se inspiriramo s time što postoji i onda mi dalje nastavljamo. U nama se budi taj san koji širimo dalje. Dakle, ako smo ušli u taj realni san, onda se u nama stvara inspiracija i želja da stvorimo neki svoj san kojeg ćemo pretvoriti u realnost. Tako je. Tako. O, lijepo. Majo, hoćemo li predahnuti uz jednu lijepu pjesmu na tragu ovoga što si sad tako lijepo ispričala i uvela nas u svoju zajednicu Damanhur? Pjesma koju si odabrala je pjesma pod nazivom Great Mother. Tako je. Nizozemski duo. Sad. Oni nešto, što bi se reklo, pjevaju na velškom jeziku. Po onome što sam ja istraživao, dakle, Havn, otprilike, to je pjesma koja se odlikuje dubokom emocijom, introspektivnim tekstovima i bogatom atmosferom. Apsolutno, to je nedavna pjesma izašla prije par mjeseci, meni je odmah ušla, usidrila se negdje duboko u mene, jer govori o našoj pjevom, o našoj majci zemlji sa jednim dubokim poštovanjem i ljubavlju i još mi je super dio što zapravo ovaj velški ne razumijem, odnosno nisam razumjela dok nisam vidjela prijevod koji je zapravo isto jako lijep, ali meni to budi maštu. Kad čujem pjesmu na jeziku koji ne razumijem, to mi budi maštu da pokušavam sama nešto zamisliti i iskreirati od toga. Ali činjenica je da, dakle, pjesma Great Mother, koja odaje počast prirodi u univerzalnoj ideji majčinske ljubavi, evocira na osjećaj povezanosti s nečim većim od sebe, bilo da se radi o prirodi, bilo da se radi o svemiru ili duhovnom iskustvu. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića Grgu. Majo, Damanhur ili grad svjetlosti je jako kompleksna priča. Skroz kompleksna priča. Njego je puno znanja, nudi razne škole i seminare i ono što me zanima, od kuda dolazi to znanje? Pa dosta tog znanja je donio sam Falko, pošto je on imao sposobnost ugostiti tu jednu toliko kompleksnu svjesnost da je on bio i spisatelj i slikar, on je bio dobar strateg, znao je upravljati stvarima, organizirati stvari, potaknuti ljude da sanjaju. Tako da jednostavno on je bio vrelo tih informacija i konstantno je radio, on je jako malo spavao koliko znam i stalno je nešto istraživao. Kada to nije radio, onda je imao te bitove unutar zajednice kad je komunicirao sa Damanhurcima, imali su taj zajedničke serate s njim večeri gdje on objašnjavao neke pojmove i onda su oni imali priliku postavljati pitanja, učiti od njega. Zapravo, evo, njegov, opće teško je reći koji njegovi talenti nisu bili. Ali, malo prije si to spomenula, ja ću sad malo možda zaželjeti da to prorazgovaramo. Naime, rekla si da sve što nazivamo paranormalnim sposobnostima, pa si nabrojala neke, možda ćemo neke i mi dotaknuti, astralno putovanje, medijanitete, prekognicijama, što to značilo, telepatija, telekineza i još naravno što drugo. Sve se te sposobnosti nalaze unutar svakog od nas, je to točno? Da, nalaze se, naravno svatko od nas može imati predispozicije za nešto. Ne moramo svi imati za sve.
i bitno je da imaš recimo osobu, mislim bitno je, lakše će ti biti u životu ako imaš osobu koja te može uputiti, koja može u tebi prepoznati neki talent, nešto za što si ti ispecijalizirana, možda da ni ne znaš, ali si recimo dobar u tome i onda kad dođeš na neko mjesto kao što je Damanhur gdje se te stvari nisu tabu tema nego se o njima otvoreno priča, onda ljudima bude lakše koji se osjećaju da su čudni ili ovakvi ili onakvi i nađu nešto za sebe. Što će reći da svi mi kao ljudska bića imamo sve te ili neke od tih sposobnosti, ali što si o tome što nas vjerojatno nitko nije učio koristiti se tim sposobnostima ili što su nam dugo vremena govorili da je to mašta i da su to nemoguće stvari. Da, često se događa kao mala djeca da imamo te razne te sposobnosti, da ih aktivno živimo, ali kako kreće odrastanje onda se to smanjuje jer nas društvo ne prepoznaje, niko ne reflektira nazad to. Ali sam nedavno baš vidjela jedan video u nekoj školi, ja mislim da je srednja škola, se vježbaju stvari kao što je da vibracijski se osjeti koji predmet se nalazi ispred tebe, koje je taj predmet boje i tako dalje. Što će reći da se djecu već od malih nogu uči da svaki predmet ima svoju frekvenciju, odnosno svoju vibraciju. Tako je. I da oni mogu razviti dovoljno svoje osjetila da bi percipirali to. Majo, draga, prije tjedan dana smo o tome razgovarali s mojom dragom prijateljicom, gospođom Anom Bučević, koja nam je o svemu tome pričala na gotovo istovjetan način. Nikoga nismo željeli uvjeravati, samo su ljudi dobili kao i večeras informacije. Astralna putovanja. Astralno putovanje... To mene onako malo čačkaju, ta astralna. Što su astralna putovanja? Pa astralno putovanje bi bilo izlazak iz tijela dok je čovjek, na primjer, to se događa spontano dok mi spavamo, ali to se može i vježbati da se postigne da se izvježba da to možeš napraviti voljno, svjesno. Jeste to može vježbati kod vas u centru Talaj? Pa mi organiziramo edukacije na tu temu, kao i na različite druge teme. Čekaj, oprosti, želiš mi reći da imate instruktore koji... Da, imamo damanhurske instruktore koje pozovemo kada želimo održati recimo seminar astralnog putovanja i onda taj instruktor koji je iskusan u tome području, on zapravo pojašnjava osobama i upućuje ih u načine na koje je to moguće napraviti. Polaznici tih, ajmo reći, astralnih putovanja imaju neku audiciju ili ne znam na koji način se odaberu upravo ta osoba, bilo sad žensko, muško? Ne, nema audicije, bitno da je osoba punoljetna, da je svjesna što radi i u šta se uspušta, da je zdrava u tom kontekstu. Koliko traje astralno putovanje? Ovisi. Mislim, to je, kako bi rekla, to je jako diskutabilno jer vrijeme u astralnom svijetu, znači ja sad govorim iz nečeg što sam čula, da vrijeme u astralnom svijetu se potpuno drugačije percipira. Nešto što se nama može činiti kao 1 minuta ili 2 sata, tamo može biti puno dulje. Dobro, i oprosti, pojasni mi samo taj ritual. Dakle, ja dolazim sad u centar Talaj. Nemamo tako organizirano, nego trenutno najviše naših aktivnosti su online. Dobro. To se dogodilo nakon lockdowna, ne? I to je tako ostalo onda? Dosta toga je ostalo. Zašto? Zato što imamo jako puno ljudi iz cijele regije. Prije smo bili više manje orijentirani na ljude u Hrvatskoj koji su putovali, dolazili su na naše seminare uživo u Zagreb, ali onda se s lockdownom otvorila mogućnost da ljudi iz cijele regije, a bili su gladni Damanhura i znali su za Damanhur, samo nisu mogli doći do tog znanja jer bilo im je predaleko, ne znam, iz Srbije putovati u Italiju i tako dalje, a sad mogu prisustvovati tim seminarima I što, ja se ulogiram se, znači ja sam online sa centrom Talaj Javite se na kontakte centra Talaj, tamo će vam se vjerojatno javiti. Opet će se tamo Maja javiti, dobro. I prijavite se za astralno putovanje. I prijavite se, tako je. No dobro, ali Majo, ja ti moram reći još nešto. Damanhur postoji već nekih 50 godina. Na sjeveru Italije, to smo rekli. Poznat je po predanosti održivom životu, umjetničkom izražavanju i naravno ovome što smo dotaknuli, društvenim inovacijama. No, kako to da još ima ljudi koji ne znaju za Damanhur? Pa ja mislim da je to nekako prirodno. Niti će svi saznati za Damanhur, niti je to potrebno. Ljudi nekako koji, ono što sam ja primijetila, ljudi koji traže nešto u životu, nekakvi viši smisao od rodiš se, obavljaš sve stvari koje ti je zadalo društvo i onda na kraju umreš i to je život. Ljudi koji traže više smisla od toga najčešće i nađu Damanhur. Znači, ako ti je suđeno,
naći ćeš ga. Apsolutno. Pa, ali Damanhur se smatra po mnogima novom Atlantidom. Pa ne znam šta bi Ne, rekla ali na oprosti, to. da li postoji ta neka poveznica između recimo Damanhura, Atlantide i Egipta? Pa ja više volim gledati Damanhur kao jedan, realno u ovom vremenu. Ne volim ići tako u te sfere Atlantide ili Egipta ili nešto, zato što mislim da je bitno da budemo svjesni da Damanhur tu postoji s određenim razlogom i da ga čine ljudi kao vi i ja, da ne idemo previše u taj misticizam, iako se stvari dosta i istražuju u Damanhuru na te teme. Ali ja mislim osobno, meni taj osobno dio nije toliko interesantan. Sad živimo u vremenu za kojeg a iz dana u dan, tako rekoć, slušamo da su krizna vremena. Ali ima jedna zanimljiva teza koju Damanhurci proklamiraju, a to je činjenica da su krize divne. Jer kako kažu, to su jedini trenuci kada su ljudi otvoreni za promjene. Jer tko bi se želio promijeniti kada je sve dobro? Redu. Tako je. To je točno? To je točno. Pa najveću krizu koju je Damanhur imao, to je bila ta kriza kad su hramovi, ajmo reći, prisilno otkriveni. I šta su onda oni mogli? Oni su imali izbor. Idemo sad će sve propast, ili ćemo vidjeti da li mi možemo napraviti nešto da to zaista i opstane. I oni su se 5 godina borili za opstanak tih hramova. Znači oni su iz jedne situacije koja je bila zapravo ružna, preokrenuli su ju i da pače, napravili su nešto za svoju korist, ali ne samo i za svoju korist, nego su napokon sad i drugi ljudi imali priliku doći u hramove i inspirirati se. Je li točno da su svojevremeno, dakle govorimo o samom tim vremenima nastanka Damanhura, oni koji su dolazili na neki način morali uložiti svoj kapital ili investirati u Damanhur? Je li to na neki način bio neki, ajmo reći, pseudokomunizam kao zajednica, sad govorim? Ne, Damanhur nije nikakva ideologija, niti se veže uz nikakvu ideologiju. Damanhur samo traži način da, ako ima neki cilj, da bi došli do tog cilja. Činjenica je da su oni u početku izdvajali, prvih 10 godina je bilo tako koliko ja imam informaciju, da su davali svoju imovinu ljudi koji su došli živjeti tamo, jer to je bio način da zaista zajednica starta, da se podigne na noge. Jer oni su krenuli od kupnje jedne male zemljišta i male kuće. To su danas zapravo 4 regije već sad, sa mnogo kuća i tako dalje. Prema tome, da bi ta zajednica rasla, to se moralo u nekom trenutku dogoditi. Kažem, ovako sad ljudima to zvuči možda čudno, dao si svoju imovinu, ali ako si zaista vjerovao u to i mislio si da je to nešto što želiš uložiti sebe i svoju energiju i vrijeme, onda su ljudi to odlučili. Danas naravno postoji privatno vlasništvo, oni su shvatili s vremenom da to nema više smisla, nakon nekog vremena da ih je ograničavalo, onda su rekli ok, mi ćemo sad to promijeniti. Nema tu nekakve sad dogme, moramo se držati nečega kao pijan plota jer eto, tako je. Ne, uvijek se sve diskutira, istražuje se najbolji modeli i oni žele uplive izvana u smislu komuniciraju s drugim zajednicama, sa drugim kulturama i narodima da bi shvatili što je najbolje rješenje za situaciju u tom vremenu. Koliko je Damanhur danas na neki način autohton kad govorimo, ne znam, o nečemu što je valuta, putovnice, dakle ta cijela priča koja je vezana uz te neke administrativne regule? Oni jesu dio Italije, nisu oni sam nekakav otok za koje vrijede njegovi zakoni. Unutar same zajednice oni se organiziraju kako žele, ali moraju poštivati talijanske zakone. Tako da, eto, to je situacija. Ok, da li bi, evo sad još prije što zasviramo drugu pjesmu po tvom izboru, da li bi Damanhur mogao biti recimo jedna moguća budućnost čovječanstva, odnosno kako damanhurska filozofija vidi ovaj svijet i njegovu budućnost? Ti sigurno znaš kao veleposlanica puno toga. Pa ovaj svijet je dosta na klimavim nogama što se tiče velike većine, jer još uvijek smo dosta nekako nesvjesni i ta božanska iskra u nama koja je zapravo ideja da se probudi je malo uspavana
jer kad bi ona zaista zasjela i kad bi se probudila, mi bi oko sebe stvarali, kako se veli, raj na zemlji. A Damanhur pokušava biti primjer toga. Damanhur nije utopija, to je ono što se često ljudi zapravo razočaraju kada dođu u zajednicu ili u susret sa zajednicom, jer očekuju, kao prvo utopiju svako ima neku svoju viziju šta to je. Ali bitno je suočiti se sa stvarnošću i vidjeti da je to sve normalni ljudi sa normalnim životima, da postoje naravno i konflikti, da postoje nesuglasice, ali da se to trudi rješavati na jedan zdrav način. I da postoje nekakve smjernice na koji način bi se to moglo raditi, tako da to je bitno da ljudi budu svjesni da iako gradimo neko novo društvo i želimo to napraviti, da postoje naravno izazovi i da su oni tu da bi ih prevladali, a ne da bi oni nas savladali. Lijepo rečeno. Druga pjesma večeras po tvom izboru o Enya. Enya Wild Child. Dakle, irska pjevačica, jedna od njezinih najpoznatijih skladbi, prepoznatljiva po jednoj, evo opet jedna lijepa sanjiva atmosfera, univerzalna poruka, priroda. Apsolutno, ne mogu se daleko odmaknuti od toga. Pa dobro, priroda je uvijek bila centralna tema Enine glazbe, posebno ona dolazi do izražaja kroz te njezine, rekao bih, metafore i lirske slike. Slažeš se? A pjesma se može naravno tumačiti kao oda slobodnom duhu ili podsjetnik da budemo više Majo povezani s prirodom. To je ono što Damanhurci njeguju od malih nogu, ako sam te dobro shvatio. Je, točno. Tako dobro. Majo, draga, što nam možeš reći o biljnom svijetu i duhovima prirode u Damanhuru? Kao što sam već spomenula, to je nešto što se njeguje od malena, kao, mislim, pošto u Damanhuru sad već postoje tri generacije. Znači, prvi Damanhurci koji sad već imaju, koji su imali djecu i sad već njihova djeca imaju djecu, tako da oni su svi odgajani. 75. godine tu negdje kad su došli. Tako je. I šta je tamo? Tamo kad dođete na teritorij Damanhura postoje jako puno, mislim, osim ovih glavnih hramova, postoje jako puno drugih hramova koje oni zovu biljni hram, recimo. To vam je produžetak ovih hramova koji se nalaze u planini, jer su iznad njih, kako je iznad planina, onda su i stabla. I ta stabla oni smatraju produžetkom hrama. Zašto? Zato što su stabla kao neke antene prema svemiru i prema zvijezdama. I održavaju određenu komunikaciju. Osim što naravno komuniciraju putem korinskog sustava. U Damanhuru ćete naći puno takvih mjesta koja su, oni zapravo njeguju jedan kvalitetan odnos sa okolišem u kojem žive. Obraćaju mu se sa poštovanjem, imaju različite oltare posvećene elementima. To je baš onako jedna lijepa zaokružena priča koja se osjeti kad se dođe. Da, to je na tragu onoga što smo pričali s Antonom Rudanom, koji je bio također gost u mojoj emisiji. Onda smo se i mi čuli po prvi puta, a sada ćemo se po prvi puta čuti s još jednom dragom gospođom koja ima prirodan način spravljanja raznoraznih pripravaka, gospođa Jelena Katalinić, koje želimo dobra vam večer, gospođo Katalinić iz studija Radio Nacionala. Dobro večer. Maja Krapec je ovdje, razgovaramo, kao što čujete, o Damanhuru, razgovaramo o prirodi koju Damanhurci posebno cijene, kako životinski dio, tako i floru i faunu. Dakle, zašto je Jelena večeras s nama? Naime, Jelena je sa svojim suprugom i u to vrijeme, Jelena, ako ću dobro izreći, svoje 3 djece, odlučila napustiti zagrebački način života i preseliti se u Liku. Zašto? Tako je. Pa puno je razloga, ali u principu sada da sumiramo, niko ne može zamijeniti ovu ljepotu odrastanja djece i ljepotu života u Lici sa, na primjer, jednim većim gradom. To stvarno nema zamjene. Tako da zapravo odlučili smo se na tu neku promjenu jer nam je bilo dosta užurbanosti, dosta rada od 0 do 24, dosta žurbe i svega toga što ide uz jedan veliki grad, kao što je na primjer Zagreb. Mislim, Zagreb je mali, usporedbi sa drugima, ali otprilike ne može se usporediti Zagreb i život na selu.
Zanimljivo je da ste se vi dolaskom dakle u Liku posvetili ekološkoj proizvodnji biljnih pripravaka. Naime, vi ste, gospođo Jelena, godinama proučavali načine kako priroda može biti pomoć i rješenje nekih naših problema, te kako otuđivanje od same prirode može imati ozbiljne posljedice na naše fizičko, a naravno i mentalno zdravlje. Dakle, Majo, sve na tragu tvojih damanhuraca. I nakon dugogodišnjeg bavljenja prirodom, prirodnim preparatima i proučavanjem poboljšanja zdravlja prirodnim putem, dakle bez upotrebe sintetskih lijekova, Jelena je odlučila otvoriti tvrtku koja će se time ozbiljno baviti. Pa tako je, da, ja i suprug smo zapravo glavni okidač je bila, mislim ko što je uvijek vjerojatno većini ljudi, bolest. Znači bolest, najmlađi, to jest najstariji sin je imao bolest i non stop je bilo nešto šmrcanje, temperature, doktori, ovo ono, i onda smo odlučili reći dosta je, moramo nešto promijeniti. Evo, suprug je nekako bio začetnik svega toga i eto malo po malo od prijatelja, poznanika, svi su se nešto zainteresirali za to. Eto, polako se stvorio nekakav dobra zajednica i dobar, ajmo reći, nekakav biznis model koji je, evo, funkcionira super. Imamo veliku zajednicu klijenata, puno prijatelja zapravo smo dobili od tih klijenata i stvarno imamo, evo, super iskustva i super priče. I evo, jedna lijepa pozitivna priča, stvarno mogu reći. Gospođo Jelena, koliko je trebalo, recimo to tako, vremena da se vi zajedno sa svojom obitelji aklimatizirate na nove uvjete? Dakle, ostavili ste veliki grad, odjedanput kat i evo nas u prirodi, evo nas u Lici. Pa nije zapravo dugo ni trebalo, pošto smo se preselili 2020. Bila je korona i onda kak je sve stalo, nama je život nekako procvjetao jer smo slušali prijatelje u koroni, taman smo mjesec dana je bio lockdown i mi smo bili slobodni dok svi drugi su nažalost bile su ograničenja i sve. A mi smo stvarno živjeli jako lijepo u smislu da su nam djeca svaki dan mogla biti u parku, u zelenilu i stvarno mi je bilo lijepo, a nama još sa njima, pošto naravno ništa nije radilo pa smo mogli uživati. I tu stvarno nije bilo nekakva velike prilagodbe, ali onda kasnije kako se sve otvorilo malo je bilo problema oko neke logistike, oko stvari vezanih za posao, ali na kraju krajeva nisu to sad takve velike razlike. Gospić, Zagreb je sad tu negdje i povezan prometno i infrastruktura i sve, ne možemo se žaliti. Da, ali ja sad osjećam potrebu, evo Majo, ovo ti je vrlo zanimljivo, dakle na tragu onoga što smo i mi rekli, ako nekog dotakne i ako je to su odredile silnice, to će se dogoditi. Naime, ja sam ovdje u ovom studiju imao kao gošću sjajnu naturopatkinju, doktoricu Danijelu Eger iz Beograda, i onda mi ona tijekom razgovora spomenula doktora Richarda Schulza. I kad sam ja malo išao googlati o tom doktoru Richardu Schulzu, skužim da je riječ o poznatom američkom travaru i naturopatu koji je razvio niz biljnih formula i programa detoksikacije usmjerenih na poboljšanje zdravlja. I onda kako to ide s doktorom Googlom, Richard Schulz, dogodi mi se Jelena Katalinić. Da, zapravo sve naše proizvode, odnosno recepte smo preuzeli od njega, pošto smo imali jako dobre iskustva i drugi ljudi koji su pravili same pripravke po njegovim receptima. Nekako splet okolnosti nas je doveo do toga da zapravo vidimo koliko super on ima te proizvode, gdje dosta se zapravo temelji na tome, na sinergističkom djelovanju biljaka. Znači, jedna biljka sama po sebi je super, ali je možda bolja u kombinaciji sa drugom ili trećom biljkom. I zapravo on ima jako dobre cjelovite programe, ali i recepte samih tih proizvoda
koji imaju super efekt. Stvarno smo imali odlične rezultate, odnosno odlična iskustva sa klijentima koji su uzimali te proizvode. Ali ono što moramo naglasiti, gospođa Jelena, vjerujem da vam je to poznato, googlajući dalje o doktoru, tražeći doktora Richarda Schulza, njegov CV i tako dalje, skužim da baš nije omiljen, što naravno nije ni čudno, u farmaceutskoj industriji. Čak mu je na vrata kuckao i nitko drugi do veliki FBI, ne bi vjerovala, Majo. Da. Nije omiljen zato što on ima drugačije doziranje nego što FDA američki preporučuje, i to su ove doze koje su odobrene od FDA su doze koje su zapravo vrlo minimalne i nemaju nekakav značajan efekt. A on je promovirao, on je išao onako malo ekstremnije slučajeve i imao je dobra iskustva sa tim stvarima. Naravno to treba pažljivo, nije to samo tako da se doma uzimaju takve velike doze bez odobrenja, bez savjetovanja, ali u principu on je imao velike pomake sa tim velikim doziranjima koje su na kraju krajeva zapravo i učinkovite, dok ovo sve ostalo, kako on to kaže, su sve obojane vodice. Upravo to, a očito je namjera farmaceutske industrije, dakle, koja je, ja moram upotrijebiti tu misao na neki način u dosluhu sa farmaceutskom industrijom, da se, zahvaljujući nekom tko to supervizira, a vi ste spomenuli FDA, dakle, naprave minimalne količine tih trava koje su u tim pripravcima, kako bi se na neki način demonstrirala neučinkovitost tih pripravaka. Ja sam čak, a to se isto može proguglati, našao da, recimo, čak i unutar Europske zajednice vi sad ne možete imati, dakle, legalno gospinu travu, dakle, za ne vjerovati, ili recimo u Francuskoj pripravke od kamilice. Dakle, što to radi farmaceutska industrija? To je prestrašno, gospođo Jelena. Ja u jednu ruku se slažem, gdje se pokušava zabraniti te nekakve biljke koje su se koristile od pamtivijeka i vaša baka, moja baka i svi, i sad to pokušava se nekako iskorijeniti. To je stvarno žalosno. Nadam se da će se ljudi osvijestiti da počnu koristiti one prave iskonske biljke koje rastu na našem području, koje su jako, jako učinkovite kod bilo od nekakvih blažih stanja, žgaravice, trbuhobolje, do nekakvih težih problema. Stvarno, biljke su jako, jako moćne. Da. Još kako se približavamo kraju vašeg javljanja večeras u našu emisiju, moram naglasiti da vaš cilj nije samo prodavati proizvode, već i obrazovati ljude, pružiti im opciju koja je u skladu s prirodom, ali i uklopljena u današnji način i tempo života. Pa da, mi smo uvijek otvoreni za bilo kakvo savjetovanje, besplatno savjetovanje, jer u principu znamo koliko je nama teško bilo preći na ovaj način života i na ovakav, i što prehranu, što stil života, i tu smo uvijek da pomognemo ljudima. Zapravo ići korak po korak, nekakva potpora, jer to zapravo nismo ni mi imali od najbližih nekakvu veliku podršku. Tako da zapravo ljudi imaju i znaju što mogu očekivati, kako očekivati i na koji način zapravo postići nekakvu promjenu u životu koja stvarno može biti korisna. Nemam što drugo za reći nego ovo nam je najbolja opcija bila što smo odabrali preseljenje iz grada i stvarno ne žalimo ni tren. I za kraj, je li točna informacija da, a na to bi zasigurno trebali biti najponosniji, da nakon prelaska na taj drugačiji stil života, dakle odlazak u prirodu, nitko od vas i vaše 5 djece nije imao potrebe za antibioticima ili nekim drugim liječničkim intervencijama? Stvarno nismo imali nikakvih problema od kad smo tu, a to je od 2020. Doktore smo viđali samo jednom godišnje na sistematskom, imali smo nekakvu upalu uha koja isto nije bila potrebe za antibiotikom pošto se riješila u roku skoro 24 sata.
tako da stvarno djeca su potpuno zdrava, mi smo potpuno zdravi, mi se lagano ulazimo u određene godine kad bi kažu svi trebate boljeti kičma, trebaju te kosti bolje, trebaš osjećati južinu buru, ali stvarno, evo, da pokucam, ništa od toga nemamo i potpuno smo svi zdravi, sretni i živimo u skladu sa prirodom koliko možemo. Od srca vam evo želimo, Majo, ti isto vjerojatno, gospođi Katalinić i suprugu Tiboru, da i dalje živite u tom skladu s prirodom, da budete tako veseli i optimistični i da taj prirodan način koji ste odabrali živi još dugo, usprkos ovome što smo do sada čuli i saznali vezano naravno uz farmaceutsku industriju, a također i doktora Šulca koji je zahvaljujući svojim recepturama obogatio i vaš život. Svaka čast na hrabrosti što ste otišli i slijedili svoj unutarnji impuls. Eto, hvala vama što ste me pozvali i evo, preporučam svima da odaberu nekakav prirodan način dalje u životu. Velika hvala i veliki pozdrav iz studija Radio Nacionala, draga gospođo Katalinić. Pozdrav. Hvala vama. Evo, što kažeš, Majo draga? Ha? Fantastično. Ovo je priča za Damanhur. Pa to je ta jedna razina te unutarnje odluke, hrabrosti i biti spreman promijeniti stvari kad shvatiš da više ne funkcionira. Da, i tog suživota s prirodom. I kad čovjek shvati što mu ta priroda daje, što se sve krije i koje su vrijednosti, i koja je snaga prirode, koja je snaga bilja i onoga o čemu ćemo mi još naravno s tobom prorazgovarati. Stvarno, jako dojmljiva priča. Odlučiti otići iz grada, oživjeti u prirodi i čula si kako su sretni sada i veseli onim čime se bave. Pa što hoćeš ljepše? Pa, to je to. Samo se možeš zahvaljivati. Kao što se zahvaljuje i čovjek kojeg si odabrala kao treći glazbeni izbor, Luki. A pjesma je baš ta, hvala, ne? Apsolutno. Da, dakle i to pjesma se ističe kao duboko emotivna, introspektivna balada s tom jednom univerzalnom porukom, ja bih rekao, zahvalnosti. Zahvaljuju li se Damanhurci svaki dan na onome što imaju? Zahvaljuje li se Maja Krapec na onome što ima? Pa da, ne mogu govoriti generalno. Ali evo, veleposlanica neka kaže da li se zahvaljuje. Trudim se zaista svaki dan vidjeti, probuditi se zapravo i biti zahvalna za ono što već je. I onda kad dođe večer, kad dođe smiraj dana, jednostavno nekako sa zahvalnošću prihvatiti sve što je bilo u tom danu i vidjeti koje stvari bi recimo promijenila, koje ne bi promijenila, s kojima sam zadovoljna, gdje još mogu dalje i tako. Ali iako je pjesma Lukijeva naravno osobna, njezina poruka o zahvalnosti, ja vjerujem, može odjeknuti kod svakoga, budući da izražava tu duboku zahvalnost prema životu, prema osobama koje su oblikovale naš životni put i naravno iskustvima koje su ga učinili onime što je danas. Luki posebno naglašava tu važnost zahvalnosti u svakodnevnom životu na tim malim stvarima o kojima smo, vjerovala ili ne, prije tjedan dana pričali i sa Anom Bučevićem. Dakle, počnite od onoga hvala suncu kao što pjeva Luki dok je krasi dan, hvala luni kad krade san, hvala more na blagosti, hvala srećo i radosti i onda ide hvala. Tako dobro. Majo, kako je tebi mislim? Je li ti dobro? Odlično. Tako dobro ili? Tako dobro. Ovako, u zajednici Damanhur ljudi vjeruju da je naš planet živo biće i da ga treba poštovati i štititi. Točno? Točno. Što bi rekla veleposlanica na tu temu? Pa ovakva je situacija. Kao što sam već rekla, Damanhur smatra da je cijeli planet kao jedan veliki ekosistem. To možete zamisliti kao jedan živi organizam koji diše i koji je pun malih stanica, ali nisu samo ljudi te stanice, nego su to biljke, životinje i postoje ti ciklusi planete koji se obilježavaju i koji zapravo povezuju na neki način kao bitovi, kao udarci srca, to su solsticiji recimo. Da, u Damanhuru vole obilježavaju se svi ti rituali, solsticije, ekvinocije kao da bi se uskladili sa ritmovima planete. Vodi li se neka statistika recimo u centru o tome koliko je građanki i građana Damanhura u Hrvatskoj?
Pa nema građana baš Damanhura u Hrvatskoj, postoje znači ljudi koji su dio Damanhurskog puta, ali nisu građani, nisu službeno građani Damanhura. Znači ne možemo ih niti zvati, iako oni na neki način pripadaju i toj filozofiji, pa u konačnici ako ćemo i zajednici koja se okuplja unutar centra Talej. Pa da, ne možemo ih zvati građani, ali ih možemo nazvati prijatelji Damanhura ili ih možemo nazvati dio Damanhurske škole meditacije. To je jedan Damanhurski put koji mi isto organiziramo ovdje u Hrvatskoj za sve koji su zainteresirani. Još ima mogućnost da se priključe. To nije nešto što kreće često, to nije uobičajena škola, ajmo reći. To je jedan put koji može postati doživotni ako osoba to želi i ako to izabire. Sad ti zahvaljujem što si mi pomogla najaviti sljedeću sugovornicu. Dakle, najavljujem je kao, pazi, prijateljicu Damanhura, Suzanu Ivče. Draga Suzana, dobro nam došli u program Radio Nacionala. Nama je ovdje tako dobro. Dobar večer. Dobar večer, Grga, i vašim slušalcima je također dobar večer, veliki pozdrav. Dakle, ovo je točno što sam rekao, velika prijateljica Damanhura. Je, već više od 20 godina. Suzana, draga, svaki Damanhurac, pa i prijatelj Damanhura, ima osobnu priču. Koja je vaša? Ko je vas uputio putevima Damanhura i u konačnici toj ljubavi koja je zaživjela prema toj zajednici? Pa eto, ja ipak imam neke godine već, Grga. Postoje ljudi koji traže, cijeli život traže i nikad ne nađu, a postoje i oni koji nađu ono što traže. Ja sam jedna od ovih koja je našla to što sam tražila i to na onako jedan nevjerojatan način. Zapravo imala sam prijatelja s kojim sam često razgovarala o tim stvarima i on mi je samo jedanput rekao, pošto sam ja u stomatološkoj struci inače, i on je bio stomatolog, i on, pa znaš, jesi ti čula kad postoje tamo neki hramovi čovječanstva pod zemljom, Damanhur tamo, di to, a meni je srce počelo lupati kao da ja to ne mogu objasniti, odmah sam se zainteresirala. Veli da, pa moja jedna prijateljica koja radi na Hrvatskoj televiziji, tamo je bila, oni su snimali te hramove čovječanstva pod zemljom i tako, eto, i tako je počeo moj put istraživanja, s tim da taj moj prijatelj nikada nije bio u Damanhuru, a ja sam bila možda, ja mislim da nije prošlo ni 2-3 mjeseca. I krenula na taj put tih raznih seminara, ezoterijski put, meditacije damanhurske, i evo, tu sam već više od 20 godina. Ali zadivljujuće je da ste vi našli i svog, rekao bih, životnog partnera koji je također veliki prijatelj Damanhura, koji je također poput vas zaljubljen u Damanhur. Je. Eto, to donosi taj sinkronicitet damanhurski, nekako se poklopilo u isto vrijeme da sam upoznala čovjeka s kojim sam i dan danas već više od 20 godina i s kojim se razumijem. I stvarno smo zaljubljenici jedan i drugi u Damanhur i istražujemo na raznim područjima, jer Damanhur je jako kompleksan i zapravo ima za svakoga po nešto. Vi ako odete u Damanhur vidjeti hramove čovječanstva kao, ne znam, građevinar, ne? Vi ćete dobiti taj level, taj stupanj, i vidit ćete te hramove čovječanstva, zadivit ćete se tom razinom građevinarstva i to je to. Ali ako vi odete po nešto drugo, ne znam, po odgovore na neka pitanja, po traženja sebe i ne znam, nešto, ali to može biti, to su intimne stvari, jel tako? Evo, dogodi se da nađete životnog partnera s kojim, evo, dan danas istražujemo i idemo u smjeru Damanhura na sve moguće načine, čak smo i krenuli putem stvaranja zajednice pored Zagreba, eto. Prva asocijacija
na ovo što ćemo sada prorazgovarati na kratko je činjenica da su recimo američki indijanci uzimali imena povezana sa životinjama kako bi došli u kontakt s njihovim duhom i njihovom snagom. I odmah tu sad imamo cijeli niz ludi konj, bik koji sjedi, mala vrana, crni jastreb i tako dalje, tako dalje. Činjenica je da oni koji postanu građani Damanhura mogu izabrati novo ime. Dakle, Damanhurci također koriste imena životinja i biljaka. Sada, mene zanima koje je značenje toga i što znači ime vašeg supruga i naravno vaše ime, odnosno imena, i kako je došlo do toga da ste vi dobili i ime životinje, ali i ime biljke? Ja mogu reći za sebe zapravo, a vjerujem da su još neki isto tako imali i kad bi ja barem mogla imati neko životinjsko ime, ja bi tako bila sretna. Ali to je bilo za njih i to je podrazumijevalo se da je to tako. Ne? Ali inače životinjska i biljna imena proizlaze iz igre života, koji je jedan damanhurski put. I tako dogodi se neki trenutak da netko može osvojiti, ajmo reći tako, osvojiti životinjsko ime. I tako prije 10 godina jedna grupa naših Hrvata bila na jednom, to se zove damanhurski, jedno putovanje vijađo, i na tom vijađu postoje otvore se neke nove mogućnosti i tako. I nekolicina njih koji su bili na tom putu, naši Hrvati, su osvojili životinjska imena. Među njima je bio moj suprug, osvojio je životinjsko ime Grizli i od tog, Grizli medvjed. Dobro. I od tog trenutka znači je krenula biti, znači to su bila prva životinjska imena koja su bila data Damanhurcima u svijetu. Ja? I naravno uvijek je samo jedna životinja u pitanju ili jedna biljka, odnosno samo jedna osoba može imati to ime. I ja sam uvijek mislila, kako sam ja bila jako povezana sa morem, da ću ja biti nešto iz mora i to je naravno šta ćemo drugo, neki dupin, jel tako? I tako sam razmišljala o imenima dupina, međutim u nekom drugom sinkronijskom trenutku kada sam ja mogla odabrati ime, ja sam odjednom nekako pustila to more i tog dupina i zaželjela sam ime Baribal. Čekajte, to je crni onaj američki medvjed? Da, to je crni američki medvjed. Pa dobro, ali meni je to, oprostite Suzana, meni je to logično. Ako je vaš Hrvoje dobio Grizli, dakle, onda je logično da ima za partnericu Baribal, odnosno crnu američku medvjedicu. Pa evo, takva je nekako priča i bila u jednom trenutku, pa ti Grizli, to tako je bilo. I ja sam odabrala Baribal, dobila sam ime Baribal. Interesantno je u svemu tome bilo i za mene velika čast bila u tom trenutku kad sam ja dobila to ime. Damanhurci 12 godina nisu davali nikome to ime, koji god bio zainteresirana, bilo ih je, jer je osoba koja je nosila prva to ime, znači ona je umrla prije 12 godina. I tih 12 godina dok ja nisam krenula sa traženjem tog imena, niko nije mogao dobiti to ime. Suzana, puno pozdravite Grizlija. Vama velika hvala što ste nam nakratko uljepšali ovo vrijeme u kojem pričamo naravno o Damanhuru, a ovo je stvarno bilo gušt za čuti kako i na koji način su ljudi iz Hrvatske dobili imena koje se inače, kao što smo čuli, teško dobivaju unutar zajednice Damanhura. Dakle, biljna imena se dobivaju tek minimum nakon 2 godine kako nosite životinjsko ime. I evo, opet smo prvi u svijetu koji smo otvorili vrata da svi mogu u svijetu dobiti biljna imena. Dakle, gospođo Lampone, hvala vam velika što ste bili večeras s nama. Šaljemo vam naravno velike pozdrave. Pozdrav i Grizliju, odnosno Kverči, a ja vjerujem da se mi vidimo u skorije vrijeme u centru Talej.
Može, bit će mi nam drago jako. Veliki pozdrav. Hvala vama. Hvala Suzani. Evo dakle, uzeti Majo životinjsko ime znači povezati se s umom te vrste, s njihovim iskustvima. Je li promjena tog imena na neki način i promjena frekvencije? Pa je, apsolutno da je. Stvar je u tome da ljudi osjećaju kako promijene ime. Ja ne mogu govoriti iz vlastitog iskustva, ja samo pričam što su mi rekli. Da osjete kako su se oni možda dobili neku karakteristiku koju prije nisu imali. Ili su, recimo, jedna osoba koja ima ime Vuka rekla da su joj se čula malo izoštrila, što je vrlo interesantna informacija. Ili što bi rekli, promijeniti ime znači promijeniti sebe. Da. Po svemu sudeći. Bilo je ovo stvarno zanimljivo za čuti Suzanu Ivče. Sada je trenutak predahnuti uz još jedan tvoj glazbeni izbor. Detour. Daleko. A što ak ja, to je to. To je to. Želim ići daleko, nježan svijet nije nježan zauvijek, ni ova noć neće trajati zauvijek. Zašto ta pjesma? Pa zato što je nekako, meni je ovo osobno jako draga, podsjeća me na neki period u životu koji mi je bio specifičan i onda volim ju čuti. Ali pazi, tekst pjesme govori o čežnji, o gubitku, o distanci emocionalnoj i tjelesnoj koja se osjeća u međusobnim odnosima. Ok, ali govori o tome da imaš neku potrebu za nečime, a ta potreba te zove i ti odgovaraš na nju isto tako. Najljepše u svemu tome što nam je ondašnji, dakle a sad već ex-vokal Detoura Gina Damjanović, dakle tadašnja pjevačica benda, donijela ovu izvanredno emotivnu dubinu pjesme. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića Grgu. Da, ni ova noć neće trajati zauvijek. Majo, ni ova emisija neće trajati zauvijek. Još koliko, pola sata imamo? Pa nekih 30 minuta. Za one koji su se možda sad uključili, a nije zgorega podsjetiti da je nama tako dobro u društvu s Majom Krapec, veleposlanicom Federacije Damanhur u Hrvatskoj. Vaša ekscelencijo, s vama je jako dobro. Tijekom ovog razgovora, tijekom proteklih sati 30 minuta, rekla si da su biljke prirodne, to lijepo zvuči, antene našeg planeta. To je i Anton Rudan isto rekao, te prirodne antene našeg planeta. To bi mi morali malo osvijestiti, ja vjerujem. Tako je, to bi stvarno trebali... Ovi u trebali... hrvatskim šumama, recimo. Pa to bi zaista bilo korisno da osvijestimo, zato što... izgubili smo, ne samo da su oni prirodne antene, pogotovo stara stabla, recimo prema damanhurskoj filozofiji, oni čuvaju znanja, oni čuvaju sjećanja i sada jako puno starih stabala u svijetu je posjećeno i to je gubitak za sve nas. Mi to ljudi teško shvaćamo, ali to je gubitak za sve nas jer oni čuvaju dio povijesti, nekog dijela zemlje ili tako dalje i to se može prenositi s jednog stabla na drugo, oni mogu dijeliti te informacije. Tako da, recimo, ne znam, u parku Maksimir imamo onog dedeka, ono stablo koje je staro oko 500 godina, ako se ne varam. To treba njegovati. Mislim, sva sreća pa se njeguje, neće mu se ništa dogoditi, ali na takve stvari bi trebali sve više i više obraćati pažnju. Jer isto kao u tradiciji, recimo, slavenskoj, hrast je imao važnu ulogu. Zašto? Znači, ljudi su se tamo vjenčali ispod hrasta ili su pokapali mrtve. Stabla imaju poveznicu s nama puno dublju nego što mi to mislimo. Akcija koja se naziva orijentacija stabala u Damanhuru. Da, to je damanhurska akcija koja je pokrenuta tamo, ja mislim, negdje 2011. godine u Japanu i SAD-u. To je akcija baš da se ponovno uspostavi ta jedna kvalitetna veza između biljnog svijeta i ljudi i da biljkama zapravo dajemo mi informaciju onak, ok, ima nas koji smo tu, koji smo vas svjesni, koji želimo uspostaviti ponovno kvalitetan odnos s vama jer mi smo ti koji smo ga narušili i da biljke jednostavno postanu svjesne toga i što će biti veća kritična masa biljaka na cijeloj planeti koje će, ajmo reći, imati tu svijest i tu vibraciju i tu našu želju utkanu u njima, onda će jednostavno se sve malo podizati vibracija cijelih područja. Da, a sad ulazimo u ono, ja bih rekao na neki način još užu specijalnost onoga čime se baviš kada je riječ o Damanhuru. Dakle, ima taj sjajan projekt koji se naziva Muzika ili glazba biljaka.
Ti si voditelj tog projekta za Hrvatsku. Jesam. Tako sam ja zapravo počela. Kad sam krenula surađivati sa centrom u Zagrebu, to je bio moj način na koji sam se ja uključila aktivno. Danas su to već puno nekih i drugih stvari, ali tako je krenulo. Nekako je to bilo kod mene spontano i organski, pošto i dolazim iz svijeta permakulture, a isto tako su me zanimale mnoge stvari baš vezane uz svijest biljaka. Odlučila sam se posvetiti tome. Damanhurci imaju naravno svoju filozofiju, rekao bih, kad je riječ o senzibilitetu biljaka i relevantne dokaze koliko biljke percipiraju okolinu, okruženje u kojem žive. Da. Radili su zanimljive eksperimente. Jedan od eksperimenata koji su radili tamo još po samim početcima Damanhura, spojili su biljku, rastavili su neke dječje robotiće i onda su iskoristili te materijale i spojili su biljku na senzore i dali su joj mogućnost da može otključavati i zaključavati vrata od prostorije. Uglavnom jednom to je jedna priča koju su pričali, koja je svima jako zabavna, kad je jedan Damanhurac dolazio prema toj prostoriji u kojoj je bila biljka, on je bio jako ljut, dolazio onako ko furija, ne? I biljka mu je zaključala vrata, nije ga htjela pustiti u prostoriju dok se nije ohladio. Šališ se. Ne, to je točno. Ali evo, još možda samo nekoliko riječi o tome, koja je glavna poruka koju želiš prenijeti ljudima kroz ovaj projekt Glazba biljaka? Pa svakako postoji jedan termin u svijetu koji se zove plant blindness, što znači sljepoća na biljke. Da ih ljudi uopće ne primjećuju, da ih doživljavaju isključivo kao nekakvu građu ili da gledamo i stvari kao za vlastitu korist, a ne razmišljamo koliko to utječe na sve oko nas i koliko zapravo i mi samim time nazad gubimo. Ja bih voljela da shvatimo da smo svi dio iste cjeline. A zašto baš glazba biljaka? Pa glazba je kao takva vrlo opuštajuća, utječe na nas na način da nam prenosi poruku kroz emocije i to je nešto što je primjenjivo na svakoga. Ali lijepa je spoznaja da su neki od glazbenih umjetnika recimo prepoznali ove senzibilitete i ove, ajmo reći, sposobnosti glazbene biljaka. Mi ćemo tu umjetnicu ugostiti evo sad za koju minutu, nakon što odslušamo još jednu od pjesama koje si izabrala. Pjesma je norveške umjetnice Aurore. Dakle, Aurora koja se ističe svojom emotivnom snagom, tim nekim ovih poetičnim tekstovima, jedinstvenim zvukom kojim spaja snagu, ali i nježnost. Tako je. Ranjivost. To je tako je. Ali Aurora je izjavila kako pjesma koju si ti upravo izabrala, a to je Soft Universe, odražava njezine misli o tome kako ljudska bića mogu pronaći snagu u svojoj ranjivosti i kako je ljubav ključni dio tog procesa. To je točno, zato sam je odabrala tu pjesmu. Dakle, što će reći da pjesma koju si ti odabrala, Soft Universe, podsjeća da nježnost nije slabost, već izvor nevjerojatne snage. Točno? Točno. Tako dobro. Da, tako je dobro u društvu s Majom Krapec, veleposlanicom Federacije Damanhur u Hrvatskoj. A sad nam se pridružila i draga prijateljica Aklea Neon. Aklea, dobrodošla. Bog ekipa. Ti si s nama ovdje od samog početka. Jel ti dobro? Je, ja sve upijam. Ja Maju upijam još od 2019. Ja moram slušateljicama i slušateljima ukratko nešto reći naravno o tebi, a to je da si planetarno hvaljena glazbena umjetnica, iznimno originalnog izričaja. Slažeš se? Da, nećemo pretjerivati sad planetarno. Pa dobro, mislim, pazi, kad netko nastupi u Carnegie Hallu, onda je na tragu ovoga što sam rekao, ali ovo nećeš moći negirati, a to je činjenica da si umjetnica kojoj se naklonio i Goran Bare. Pome je. Jel je? Aklea, draga, ti si se odlučila prije 7 godina na nešto što je na tragu ovog reza u životu kojeg smo čuli malo prije kada se u emisiju uključila gospođa Jelena Katalinić, a to je dati otkaz u digitalnoj agenciji. Mislim da si onda živjela u Osijeku. Ne, bila sam u Zagrebu. Ali dati otkaz u digitalnoj agenciji
i potpuno se posvetiti glazbi. Da. Ko je napravio taj klik? Pa meni je samo mi je nekako bilo čudno da se cijelo vrijeme dižem u stresu, da idem spavati u stresu, da radim za neke klijente, neke automobilske kuće i neke alkoholna pića, za koje me uopće zapravo nije toliko briga. Što si bila copywriter, jesi li morala smišljati? Pa da, imala sam i svoj mali tim koji sam vodila i to. Sve sam ja lijepo napredovala, dobro. To je sve bilo divno, ovako za reći. Daj nam smisli neki dobar slogan za Radio Nacional. Zapravo si ti smislio stvarno, je posebna biljka. Ja sam već ispala iz mota. Da, tako da mi je, zapravo sam išla vidjeti šta je ono što bih htjela oduvijek. Šta bih htjela oduvijek, a nisam se usudila. I onda sam ja skužila da sam ja uvijek intervjuirala glazbenike, pa magistra sam kulturologije, radila sam na radiju, radila sam na televiziji, uvijek nekako tu sa strane pričala s nekim i zapravo sam htjela da neko priča sa mnom i sad ti pričaš sa mnom. I to s velikim zadovoljstvom. Da. Ali kad si se već odlučila upustiti u te glazbene vode, činjenica je da je tvoja glazba od početka prožeta prirodom. Je, apsolutno. Jer ja uvijek i govorim da sam ja zemljanka prije svega i da nekako mi je to važnije od nacionalnosti ili od bilo čega kod ikoga drugoga. Ali dijelimo isti planet i to je jedno živo biće na koje svi trebamo paziti i koje najviše pazi na nas od svih. A nekako, baš kako si Majo to lijepo rekla, da imamo da kao ni ne vidimo te biljke, toliko smo navikli na njih, da mislimo da samo to sve iskorištavamo i da mislimo da je sve tu zbog nas. A ja nekako mislim da zemlja može odlučiti samo u jednom trenu da nas otrese sa svojih leđa kao buhice male i da nastavi bez nas. Mi uopće nismo tako super bitni kao što mi sebi to predstavljamo. Baš smo zapali u nekom velikom egotripu kao ne nacija, nego kao zemljani općenito. Da, nismo svjesni u stvari i snage prirode koja se može itekako okrenuti protiv nas kao što se može ako smo u suživotu itekako. Mislim kako nismo od početka godine nas, odnosno već od kraja prošle, stalno su neki ili monsuni ili veliki požari i tada i kad sam radila, kad sam zapravo prvi put došla u kontakt sa Majom, to je bilo 2020. ili 2019. možda je godina prije. Bila sam u Peru na putovanju i gorila je Amazona, znači pluća svijeta su gorila. Ja nisam mogla vjerovati da u Hrvatskoj kad sam se vratila niko o tom zapravo ne priča. I onda mi je bilo pa ja moram nešto reći kako da ja tu poruku prenesem ljudima, a da ne mora nužno biti kroz vijesti. I onda je bilo, moj tata mi je zapravo rekao, pa Dora ti je uskoro, pa možda, mislim, znam da pišeš neku tu pjesmu o zemlji, možda bi mogla prijaviti. To je bilo 2020. Jel? Da, to je bilo 2020. I ja ne znam ko je meni točno rekao, ali zauvijek sam zahvalna toj osobi koja mi je rekla da postoji jedna zajednica u Damanhuru u Italiji, Damanhurci se zovu, Damanhurci vi vas tako zovemo. I oni ti imaju super uređaj koji prevodi elektromagnetske impulse biljaka u signal, zvučni. Ja sam mislila, Isuse, to je ta zadnja stvar koju trebam za tu pjesmu, tako da ljudi mogu čuti biljke i onda mogu se zapravo više, moja se poruka može puno više prenijeti, jer ko će bolje reći poruku nego biljke same. Dakle, a Klea je skužila da u stvari zvuk biljaka nije samo šuštanje lišća. Ti si biljkama, dakle, pružila mogućnost da zasviraju. Riječ je o tvom glazbenom, ja bih rekao, konceptu, frekvencija prirode, to je točno. Daj nam pojasni u stvari ovaj uređaj koji si tu donijela. Ja sam ti beskreno zahvalan što si donijela u studio ovu glazbenu biljku, što si donijela taj uređaj. Ne, to trebam pokazati. Evo ovdje i ovdje. Evo, to je bambu. Da, to je bambu, to nije moj uređaj, to je uređaj Damanhura, okay, koji ja, hvala Bogu, imam i to je velika sreća imati, jer bilo koju biljku koju se na njega priključi, znači ima jedna elektroda koja ide u korijen i onda ima druga elektroda koja ide na list biljke i sve elektromagnetske impulse koja biljka proizvodi unutar sebe, ono može proizvesti u neki zvuk. Imaš ti neku evidenciju s koliko biljaka si do sada svirala, mislim, u svoju karijeri? Pa, mislim, ja sam s ovim konceptom Facts of Nature sam počela, sam ga osmišljavati baš prošle godine, sad su me biljke skroz uzele. Tad prije sam možda više radila ovako, ajmo reći, popularnu glazbu, a sad ovo je nekako, mislim, nemoguće. Ova biljka, oprosti, koju si donijela u studio, koja je to biljka?
To je biljka koja se zove poklon od moje prijateljice. Da, dobro. Mislim da ja naglasim to. Ja nisam, niti sam herbalista, Ok. znači niti sam neko koji je stručnjak ili završio fakultete koji su baš povezani sa pospješivanjem Dobro. flore, faune i toga. To je nešto što meni, ja sam glazbenica i to je nešto što je meni toliko blisko i toliko me zvalo da jednostavno ne mogu se tom zovu srca oduprijeti i zato radim s biljkama, ali najčešće radim sa herbalistima ili dođem u prostor ljudi koji imaju neke plant showroome i to, i onda kad bi svirala s nekom biljkom oni znaju reći sve o biljci, a ja sam tu da prevedem njezine impulse. Slušajući te ja dok imam ideju recimo organizirati ovaj koncert u Botaničkom vrtu. Pa to bih htjela, misliš da ne bi? Pa da, to, pod vedrim da. nebom i onda kreće Da, Majo. Ko Jani recimo. Čula Da. sam, već smo imali mi te planove, ne znam Da. zašto je to još prije nego što sam ja došla u centar, znam da je bilo takvih planova, ali ne znam sad gdje se izjelovilo, ali evo, možda je sad polako. vrijeme. I mislim da je. Mislim da je sad trenutak, odnosno vrijeme da se o tome razmisli, ima se dovoljno vremena da se to recimo predloži, evo ja ću reći, praktično turističkoj zajednici grada Zagreba i sad zamisli pod vedrim nebom, koncert Akle, Neon i njezinih biljaka. I svačijih biljaka. I biljaka Botaničkog vrta. Da, Biljaka Botaničkog vrta. Ja, grada Zagreba. Divnih koji se onako povezuju sa granjem na pod. Točno znam gdje bi. I što ako se kojim slučajem razočaraš kad spojiš bambu na tu divnu biljku? Joj, ne možeš se razočarati. Ne, nikako. Nema šanse. Nikako, nema šanse, da. Draga Aklea. Da. Hoćemo li mi sad imati zadovoljstvo? Jer tu ja vidim i ovo, što je ovo? Čuješ ovo Disneyland, ovo je Luna Park, to je sve upaljeno, tu je softveri, kompjutori. Pa mora se na neki način bambu. uspjeti taj, da. Ti sad na neki način preko svojih, dakle, tih softvera u stvari na neki elektronski način provociraš tu biljku ili ta biljka... Ne. Opa, objasni. Ja ti o tome nemam pojma. Ona sama po sebi proizvodi elektromagnetske impulse, znači ili upija vodu ili se daje neku informaciju ili radi fotosintezu i to. I ona tebi će sad krenuti s muzom. Da, ona stalno to radi, znači ja Draga kada nemam. Biljko, dobro došla, moramo i Biljku pozdraviti u program Radio Nacionala, nama je tako dobro. A sad će naša Aklea Neon, ali dobro ti je ime, Aklea Neon. Pa hvala. Od koje je dao to ime? A to ti ne govorim, ali to je neka praksa kao i Damanhurska, to nije moje baš pravo ime, to je umjetničko ime. I to ne govoriš? Ne, to je tajna. Tajne su super, tajne čuvaju moć. Svi bi nešto htjeli znati. Nitko neće čuti, osim nas ovdje. Dobro, dakle, sad ćemo imati jedinstvenu prigodu čuti kako ovaj uređaj bambu pretvara, znači, tu glazbu biljke, koja je poklon tvoje prijateljice, dakle, tako ćemo je zvati, u nešto što ćemo sada glazbeno doživjeti. I jedva čekam da čujem kako i na koji način se dogodi ta simbioza glazbene umjetnice koja je donijela svoje softvere i biljke koja će putem bambua pokrenuti glazbene melodije. I smo spremni? Evo sad na njoj. Krešo, molim te, makni podlogu i sad ćemo je pomaziti preko ovog uređaja bambu i onda će krenuti. Da, sad na njoj piše wait signal i music playing.
tako dobro. Ovo je bilo stvarno tako dobro, Aklea. Ovako, imam potrebu nešto ti pita, da, vidim da si mi se stresla, kao da si izašla iz nekog svog meditativnog stanja, ne, ozbiljno, gledao sam dok si krenula prema biljci i biljka krene sa tim svojim glazbenim, ja bih rekao, impulsima, to je dobro rečeno. Je, super rečeno. Ok, da si bila u nekom onako meditativnom stanju. Je li sam ja pogriješio ili sam na pravom tragu? Ne, to ne baš i naprave i ja sam sad već imala taj Freaks of Nature ili frekvencije prirode, to soundscape iskustvo koje imam 8 puta i baš ljudi što kažu najviše je da se napokon mogu odmoriti, da napokon dođu, da taj šum misli, svega što moraju, konstantno nestane, ali to i je poruka prirode glavna, da malo usporimo. Biljke su baš majstori slow livinga i hvala Bogu da je slow living sad postao nešto što svi želimo, jer prezasićeni smo i sa informacijama i sa mogućnostima, jednostavno trebamo neki prostor u kojem samo nam neko može dozvoliti da se odmori. Evo, ja i Freaks of Nature smo dozvola za odmor ljudima. Potvrđujem, bila sam, stvarno je tako. To je to. Evo konkretno mislim, dođeš kući umorna i prištekaš bambu na biljku bilo koju imaš u stanu i meditiraš, uživaš, opustiš se. Da. Mislim, bambu si može nabaviti svako, tko god želi preko Damanhura i to je uređaj koji ne koriste samo glazbenice, može koristiti bilo ko. Tako da svaka vaša kućna biljka koju imate napokon može dobiti i zvuk. I postoji sa tim zvukom nešto što se dogodi u ljudima, to je jedna potpuno nova dimenzija biljke. I sad je odjednom i vidimo i čujemo i osjetimo i nekako percipiramo potpuno drugačije unutar svijeta oko sebe. I baš razmišljamo o tome kad biljke imaju usta, odnosno i da im dam usta, uvijek je to neko onda zlorabljanje nečega što nema zvuk puno manje. Jer kada bi drvo moglo vikat dok ga sjećemo, ne bi se baš tako ponašali. Da. Sad ja razmišljam, naravno slušajući te, ne znam, da li će ovo zazvučati ono što se kaže pametno, ali znatiželjno svakako. Naime, razmišljam o tome kako biljke naravno trebaju vodu. I sad je recimo Aklea dade više vode biljci, da li biljka onda bude, ne znam, živahnija, veselija ili ako se počne na neki način sušiti ili se dogodi nedostatak vode, ta mjuza bude, ajmo reći, usporenija, nježnija. Pa nije da bude samo usporenija, nekad ni neće dati signal. Bude ovak, bad signal, nema dovoljno, znači ona ne proizvodi. Što će reći, daj mi vodu. Da. To je super uređaj koji kaže, biljka kaže daj mi vodu. Željna sam, molim te. Da, drugačije zvuče i ujutro i navečer u odnosu na to što zapravo rade u tom trenutku. Jer one svašta rade. A da ne govorim u tom njihovom podzemlju šta se sve događa. Čuda. S obzirom na tvoje iskustvo s reakcijama biljaka, evo i ovim što si nam sada demonstrirala, a zamolit ću te naravno da još jednu pjesmu zajedno sa svojom biljkom, poklonom dvoje prijateljice, odsviraš još jednu pjesmu. Možeš li recimo po reakciji biljaka zaključiti kako se osjećaju, što se oko njih događa, kako reagiraju kada šalju pozitivne ili možda one ponekad šalju i neke destruktivne misli? Pa destruktivne misli ja od biljke još nisam dobila, ali ono što ja radim sa biljkom, znači ovo je jedan tehnološki način na koji se ja s njom povezujem, ali postoji onaj drugi način koji je kao unutar mene sa ajmo reći, najnaprednijom biotehnologijom što je ljudsko tijelo. I to ljudi rade od pamtivijeka. Kad nismo imali uređaje, smo se spali s biljkama na neki drugi način. I to drevne kulture rade tako da odu na dijetu sa biljkom, što znači da ne jedu slatko, slano, pogotovo ništa rafinirano i tako to. I izoliraju se s biljkom u periodu, ja sam to radila u periodu 13 dana i stvarno pokušavaš što manje biti u kontaktu sa ljudima, ne ideš na socijalne mreže, ne slušaš nikakvu glazbu, ne gledaš filmove, nego dobivaš samo kontakt od biljke 3 puta na dan, piješ čaj od te biljke i nakon toga meditiraš s tom biljkom, odnosno sjediš s njom i najbolje što se može dogoditi je da biljka
pjeva kroz tvoj kanal, jer biljka zapravo jako vole raditi glazbu. I te pjesme su u svijetu, te medicinske pjesme biljaka su poznate kao ikarosi. I ja sam se na taj način spala sa gospinom travom, to je bila prva biljka koja me zvala, tako da sugovornica mi je baš bila draga ova iz Like, ona isto nju spomenula. I onda sam se još povezivala sa borovnicama. Moj zaručnik ima plantažu borovnica, pa sam s njima dosta bliska. A sad u idući mjesec ću sa stolisnikom to raditi. I onda zapravo biljka i na taj način komunicira sa mnom i onda mi može reći kroz neki moj kanal isto i koji zvuk bi joj možda više odgovarao, koje mjesto bi joj više odgovaralo i to. To su sad i neki međuprostori gdje mi postajemo više osjetljivi. Samo jednostavno više osjetljivi na sve živote koji su tu oko nas. Da, sad nakon ovog razgovora o biljkama imat ćemo to veliko zadovoljstvo, vjerujem, čuti još jednu pjesmu u kojoj ti pjevaš zajedno s biljkom. Činjenica je da si ti snimala video u hramu čovječanstva u Damanhuru. Dakle, taj podzemni hram koji je doslovce po mnogima knjiga. Koja izgleda za dušu onoga koji je kao posjetitelj prolazi njime, kao kažu oni koji su bili duhovno hodočašće. Damanhur je stvarno mjesto iznimnih sinkroniciteta. Znači, tamo se stvari događaju takvom brzinom da je to nešto nevjerovatno i stvarno se treba doći osjetiti da bi se u to povjerovalo. Ja vam zapravo i prsten tu nosim kao poklon od jedne Damanhurke kad sam bila tamo i baš ga volim. Mislim, oni imaju svoj jezik i sve simbole i sve to skupa. To je baš baš ima težinu i bogatstvo unutar toga, ali moj osjećaj kad sam prvi put ušla u taj hram i kad sam uopće dobila dozvolu da tamo pjevam, jer pjesma mora biti na određenoj frekvenciji i odobrena od svih u Damanhuru da to bude dovoljno dobro. I čak su me tražili da neke riječi promijenim i jesam, i zbog toga je pjesma bolja. Moram priznat da je bila sve obgrljujuća. Tražili su da je pjesma više, da jednostavno može slušati svatko bez obzira na religiju ili bilo kakvu pripadnost, i stvarno pomogli su mi da mi pjesma bude tako još više obgrljujuća. I kad sam ulazila u hram sam pomislila, napokon je stiglo to moje pismo za Hogwarts. Ja sam tu u centru neke lude magije u kojem sam uvijek htjela biti. Taj osjećaj mi je ostavio Damanhur i zajednica tamo. Na kojem jeziku si pjevala tu pjesmu za koju su Damanhurke i Damanhurci rekli može, ne može li ovo promijeniti? Na hrvatskom. Jer ja sam htjela, u mojoj pjesmi se kaže tiha molitva na dah, znam da nije mene strah, ali prvo je bilo zdravo Mario na dah, znam da nije mene strah. Nisam niti ja neka ogromna vjernica, ali to je kad se ljudi boje, odjednom posegnu za svim onim što su odavno učili od baka. Ali bake su mudre. Bake su stvarno mudre. Što sam starija, to mi je to jasnije. I onda su oni rekli, a možda da nije samo vezano za kršćanstvo. Ajmo da je nekako, pošto je taj hram ljudske vrste vezan za apsolutno sve religije. I ne samo religije, jel? Nego... Unutra su sadržana recimo sva božanstva koje su oni istraživali na cijeloj planeti, od malih nekih naroda do velikih, tako da poanta je da ta sva božanstva budu u jednom skladu i harmoniji. Da se ne svađaju međusobno ko je bolji od koga i da se mi ljudi isto tako ne svađamo. Što će reći da i u tom svijetu se nitko ne izdvaja. Da. Dakle, da je to univerzalna poruka. I stvarno je divno bilo. Zato je posvećeno i cijelom čovječanstvu, zato se i zove hram čovječanstva. Sjajno. A Klea, pjesma broj 2. Pjesma broj 2 je zapravo pjesma u kojoj, to je inspiracija koju smo ja i Biljka imale nekako skupa, ali više moja nego Biljkina. Biljka tu gostuje. Dobro, a ti tu dominiraš. Ja dominiram, ona je sad malo dominirala, sad ja malo dominiram. Dobro. I tako se mi mijenjamo. Hoće li te pratiti? Hoće, nadam se. Pa vi se kužite samo na pogled, ja bih već rekao. Biće jedan dio u kojem ću nemat solo. Nadam se da ćete ga prepoznati. Krešo, makni nam podlogu, molim te. Biljkica je spremna, je spremna? Je? Softver je spreman? Came from a small gem in the world called Croatia, shaped like a bird. Never defined myself much by a nation. Feeling more like a box of souls, innocent meditation, much more. How can
making you then recall vibration. I call it earthling, whirling, earth song, moon swing. Die, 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 die. I call it be here with me, lovely, ain't it? Words as spells, thoughts as well. No, what are your mind? What are we? Words as spells, thoughts as well. What are your mind? What are we? I don't got it hands, but it's okay cause I got my plans. My boy told me something interesting. If you know how to spell well, don't look forward to the weekend. Girl, you strong, girl, you just beginning. I call it decoding the life you're giving. Die, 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 die. I call it be here with me, lovely, ain't it? Words as spells, thoughts as well. No, what are your mind? What are we? Words as spells, thoughts as well. What are we? Words as spells, thoughts as well. No, what are your mind? What are we? Words as spells, thoughts as well. What are your mind? What are we? Grass is greener where you water it. Grass is greener where you water it. Word, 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 yeah. Word, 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 yeah. Tako dobro. Ho, ho. Ovo je Aklea stvarno tako dobro. Ali to mi je najveći kraj. Baš se onako osjećam, uspjela sam. Pa ne, ali mislim zadivljujuće. Evo, ja ovo sad ko malo dijete gledam u čudu kad se dogodi ta vaša interakcija. Sinergija. Da, apsolutno sinergija i onda... Da. Biljka očito tebe inspirira, ti Biljku, koga inspirira? Da, baš to. Tu se neki lup događa. Ali ja se nadam da ćemo mi ovog ljeta u Botaničkom vrtu uživati u koncertu na kojem će Aklea Neon umjesto glazbenika nastupiti sa svojim, ne znam, filodendronom, grmom ruže, tratinčicama. Sad ću staviti to na vision board, sviđa mi se, može. Dobra ideja. Dobra ideja. S obzirom na tvoje iskustvo i rad s biljkama, evo samo jedno pitanje kao mala digresija. Smatraš li recimo da bi glazba biljaka mogla imati širu primjenu? Tu prije svega mislim naravno na terapijske upotrebe, evo konkretno u zdravstvenim ustanovama. Apsolutno, apsolutno. Mislim da to je medicina sama po sebi. Ne znam na koji drugačiji način da to kažem. Svima nam treba da nam se srce otvori, da se opustimo, da se riješimo stresa i to je ono što glazba biljaka dokazano daje. A šta sam mislio, evo ja sad odmah razmišljam, recimo ulaziš u neke od prostora koji su, ne znam, sad hipotetski govorim, banka, čekaonice u zdravstvenim ustanovama i sad tu spojene biljke na bambu i glazba. Pa to bi bilo iznimno. Znači ne bi mi bilo muka više ići u banku. Veleposlanice, zašto se to na neki način poradit ćemo na tome. Ne dogovori?
Gospođa Molio bih. veleposlanica. Molim Sviđa vas. mi se, sad ćete tako zvati. Nemoj slučaj. Sorry, ali već imamo 2 ideje. A gdje bi nam bio kraj da emisija još traje? Samo emisija, nažalost, ima svoj kraj. Mi smo već došli kraju. Hvala ti na knjizi. Mario, molim te ovo ukadriraj, dakle knjiga koje su priče o Damanhuru, ali ne, to je stripić. Da, vidiš. Wow. Checkmate to time. Ok, Da, oprostite, jednodimenzionalno sam previše ovo sve gledala. Bilo je veliko zadovoljstvo, stvarno, toliko smo toga novoga saznali. Onda si ti, Aklea, to zakucala sa svojim bambuom i biljkom. Vjerujem da ćemo se svi složiti oko toga. I što mi je još ostalo na kraju nego pitati gdje naše slušateljice, ako recimo osjete potrebu, a možda će neki od slušateljica i slušatelja osjetiti potrebe, dobiti što više informacije o Damanhuru, o školama, o seminarima koji postoje, s kim oni mogu razgovarati. Pa ovako, imamo web stranicu koja se zove www.damanhurhrvatska.org. Tamo mogu pronaći puno informacija o nama, mogu se javiti na info@damanhur.hr i bit će im odgovoreno u što kraćem mogućem roku. Uglavnom, evo, mi smo tu za sve znatiželjnike, za sve koji traže da saznaju više o Damanhuru, pa da možda i se uputa tamo kao i ti, Grga, još nisi bio. Da, nisam ja stalno kao već od vremena kad sam sa Suzanom o tome razgovarao, se spreman, ali nema, mora se u životu kao što je ova gospođa Jelena napravila kat, odlučiti se i krenuti. Da. I evo, možda za kraj samo na tragu onoga što bi vjerojatno ovi copywriteri u ovim digitalnim agencijama poslali kao poziv. Damanhur je spreman ugostiti svakoga. Možete ga posjetiti na 2 sata ili cijeli život. Ha? Može tako? No, okay. Ti si dobro ovim kopijima, iznimno dobro. Evo, meni je stvarno bilo veliko zadovoljstvo. Završit ćemo ovo naše druženje zadnjom pjesmom u nizu koje je odabrala moja draga prijateljica Maja, a to je pjesma Remorker. Đorđe Balašević. Tako je. Da. To ti je Aklea, to ti je pjesma sa 6. Đoletovog albuma, 3 poslijeratna druga, objavljen negdje 89. godine. Jedna od njegovih manje poznatih, ali vjeruj mi, duboko emotivnih, kako je on to samo znao pisati, simboličkih balada. Naime, metafora, odnosno asocijacija na remorker kao brod koji pomaže ovim velikim brodovima da sigurno uplove u luku. U ovoj pjesmi je u stvari metafora samog Balaševića i njegove uloge sebe u životu u kojem je nerijetko puta pomagao drugima. Lijepa priča. Jako lijepo. Jako. Aklea Neon, velika ti hvala tebi i tvojoj frendici. Dobila sam na poklon od frendice, dakle bambu i tome što si nam stvarno, ali dojmljivo prezentirala glazbu biljaka i kako je moguće s biljkama nastupati, odnosno pjevati. Tebi, draga Majo, velika hvala što si nam došla. Hvala. Pozdravit ćeš sve ove Damanhurce i sve one koji što žive u Damanhuru, a što i ove koji su naravno prijatelji Damanhura. Evo, mi smo zasigurno jedni od njih. Odlično, to je baš lijepo. Što nas je više, to bolje. Simpatizeri. Velika hvala Maji, velika hvala Akleji i vjerujem do neke druge prigode, a možda već prva prigoda bude ovoga ljeta u Botaničkom vrtu. Do tada, veliki pozdrav. Hvala. Hvala, pozdrav. Slušali ste Tako dobro. uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro.